Dobar dan, dragi prijatelji Matice Hrvatske. Danas imamo zaista veliku čast ovdje u prostorima ogranka Matice Hrvatske u Čakovcu ugostiti našeg dragog profesora, akademika Stjepana Damjanovića. Profesore, pozdrav. Hvala lijepo, dobro večer svima. Evo, danas predstavljate zbornik pod naslovom Skrb za duh nacije. Koji je značaj toga zbornika za Maticu Hrvatsku, koja mu je tema, što mu je prethodilo? Pa kao što javnost zna, osobito matičarska javnost, prije 3 godine slavili smo 175 godina Matice Hrvatske i to smo velikim dijelom htjeli proslaviti radno. Jedna od stvari koje je tadašnje predsjedništvo mislilo da bi bilo jako dobro učiniti je to da se osvrnemo na matičino izdavaštvo. Matica je na mnogo načina djelovala u hrvatskoj povijesti, ali prije svega je djelovala knjigom, izdavanjem knjiga, a i drugih tiskovina. I bilo bi jako dobro vidjeti što je to. Naime, te knjige, kao i sve druge knjige, mogu biti mrtvi kapital. Možete neprekidno reći ima toga puno, tako smo toga puno napravili. Ali ako one ništa ne znače nama suvremenima, one su mrtvi kapital. Dakle, Matica je željela da one budu živi kapital. Dakle, da ona upozori javnost na sve ono što može biti zanimljivo i danas. Jer postoje stvari, postoje teme, dobro znamo, koje su vječne. Znači, ako uzmete u zborniku zadnji tekst, to je tekst našeg kolege Damira Barbarića, ili koji večeras ovdje sa mnom, on govori o onom poznatom sukobu između starih i mladih u hrvatskoj kulturi. I upozorava na to da to stari i mladi ne treba smatrati u tom smislu da su ovi koje zovemo mladi imali malo godina, ovi su bili u visokoj dobi, nego da je tu riječ o stavovima. I sada kad vi vidite oko čega se oni prepiru, vi biste vidjeli da ako bi neko taj razgovor započeo večeras u ovoj dvorani ili bilo gdje, da bi bilo sigurno vrlo žestoko. Dakle, postoje teme koje su vječne i koje samo u određenim periodima dobivaju neki drugi oblik. To je jako dobro poznavati. Matica je naravno imala vrlo raznoliko izdavaštvo. Matica je često zamjenjivala institucije koje nismo imali. U Križevcima smo imali recimo dakle u ogranku Križevcima smo imali jedan skup o izdavaštvu koji se tiče prirodnih znanosti. Pa tamo su ovi kolege iz prirodnih znanosti govorili što je sve Matica učinila. Zapravo sve prvo ozbiljno što je u Hrvatskoj objavljeno iz tih struka objavila je Matica Hrvatska. Ali sad tu dolazi ovo što sam rekao. To je lijepo, pa možemo se s tim složiti da je to korisno, lijepo i tako dalje, ali to je nekako premalo samo po sebi da bi sada zaokupilo javnost. Ali kada ovi prirodni znanstvenici danas kažu, ali znate da nije bilo toga, ne bi bilo ovoga, pa danas ne bismo to i to, onda to postaje puno zanimljivije. U Središnjici smo imali jedan skup. Posljedica tog skupa je ovaj zbornik koji nismo ograničili. Kad je bio znanstveni skup? Skup je bio, znači, ovo je bila 2017. Ovo je bilo, znači, pri kraju 2017. prije prilike 2 godine. I, znači, htjeli smo dati neke poticaje, htjeli smo upozoriti što bi sve trebalo proučiti. Vidjet će oni koji uzmu u ruke, dakle tu se govori o književnosti, tekstova iz književnosti je naravno daleko najviše. Tu se govori o jezikoslovlju, tu se govori o povijesti, o filozofiji, o politici, o mnogim drugim disciplinama i različiti autori pokazuju kakva je uloga matičinog izdavaštva. To je često takva uloga da ona ne samo sabire ono što se znalo o tome, nego ona i usmjerava kamo će se u određenom trenutku krenuti. A to je naravno vrlo važno, osobito u narodu koji nije uvijek imao potpune slobode, nije imao ni potpuno dobro razvijeno školstvo, tako da Matica često nastupa kao neki korektiv i popravlja što se popraviti može. Znači zapravo zbir vrlo zanimljivih znanstvenih tema. Vi ste u Matici Hrvatskoj svojevremeno bili potpredsjednik i predsjednik Matice Hrvatske. Što se događalo u Matici u vrijeme vašega mandata, s kojim situacijama ste se morali suočiti, je li bilo možda nekih i negativnih trenutaka? Dakle, ovako, što se tiče same Matice i njezinog djelovanja, ja mogu mirno reći da je suradnja sa svim ljudima bila
jako dobra. Znači, vi ne možete, Matica kao što je poznato ima oko 120 ogranaka, dakle 90 u Hrvatskoj i 30-ak izvan Hrvatske. Vi ne možete biti tako optimističan da vjerujete da će u svakom trenutku svih 120 ogranaka biti jako dobro. U Zagrebu imate 20-ak odjela, ne može uvijek biti jednako dobro, ali kad se to uzme u cjelini, vi imate sigurno 30-40 ogranaka koji djeluju bolje nego što vi možete očekivati i smijete očekivati s obzirom na prilike u kojima djeluju. Znači, i isto tako mnogi naši odjeli okupljaju značajan broj. I onda kad sam ja bio predsjednik i danas, vi u Matici praktički svaki dan u Zagrebu imate 2 događaja koja ispune našu dvoranu. A osim toga u brojnim našim ograncima se stalno nešto događa. Znači, što se tiče te unutar Matičine situacije, rad je bio dobar, suradnja je bila dobra, ali nedostajalo je nekoliko stvari. Prva stvar, kao obično, to su financije. Ja sam visokim državnim dužnosnicima rekao, dakle, mi se moramo kao inače u državi dogovoriti što ćemo, znači što nam znači Matica Hrvatska. Ako naša sredina misli da je ona nepotrebna, onda je druga stvar, onda ona mora otići u povijest. Ali s jedne strane svi viču da je važna, ali kad treba to pretvoriti u neku podršku, onda ide malo teže. Ja nisam čovjek koji je bio politički za ovu ili onu stranku, ali ja sam im rekao da je prava podrška Matici u financijskom smislu zapravo otišla smrću predsjednika Tuđmana. Ja to mogu brojkama reći. Znači, dok je on bio živ, Matica je dobivala 15 milijuna godišnje. A onda iz njegove stranke je došao nasljednik koji je to pretvorio u 8 pa u 5. Sa 5 milijuna godišnje središnjica ne može raditi, jer ona treba 3 milijuna i skoro i malo više da plati ljude koji rade i kad milijun potroši na struju, ona za programe nema, znači mora se opet i tako dalje. Dakle, to je jedan problem koji ostaje. Ja nisam nerealan, ja ne mislim da sada sa tih 5 može država na jedanput to dignuti opet na 15 kao što je bilo. Ali trebalo bi pokazati neku dobru volju, ako je Matica važna, pa se nešto postupno dizati. To je jedno. A bila je od ovih neugodnih situacija, bila je jedna krajnje neugodna, to znači da je u jednom trenutku sudskom odlukom nama oduzeta naša zgrada. I to je nevjerojatno bilo da sada u slobodnoj Hrvatskoj oni čine nešto što je i komunistička vlast izbjegavala. Komunistička vlast kad je nacionalizirala zgrade, rekla je nemojmo dirati Maticu. A oni sad ispravljaju to i oduzimaju. Dakle, mi smo na to potrošili nezamislivu energiju. Pokušali smo se ponašati dostojanstveno, da ne pravimo ovako nekakve trećerazredne politikantske galame, da ne hodamo ulicama, ali smo uporno hodali po pravnim institutima, pisali što je trebalo, razgovarali i napokon je došla odluka da nam se to vraća i onda smo odahnuli. Spominjali ste ogranke Matice Hrvatske, koliko ih zapravo ima, pa u tome kontekstu kako biste komentirali odnos sa čakovečkim ogrankom Matice Hrvatske? Pa, znate, to je sada, kad nas dvoje razgovaramo u Čakovcu, onaj ko nas sluša pomislit će da ja sada malo povisujem, ali svi u Matici Hrvatskoj znaju da je čakovečki ogranak, već ne sada, nego jako dugo spada u sam vrh matičinih ogranaka. To se zahvaljuje svima onima koji su radili u tom ogranku, ali ono što sam ja primijetio, to je i puno korektniji odnos lokalnih vlasti nego što to možete sresti u nekim drugim sredinama. Znači, te sredine su vrlo različite upravo po tome što se lokalna vlast različito odnosi. To ne ovisi kao što ljudi misle o stranačkoj pripadnosti. To najčešće ovisi o čovjeku, o nekim ljudima koji su trenutno u lokalnoj vlasti, neovisno o tome oni pripadaju ovoj ili onoj stranci. A kad je riječ o čakovečkom, znači to se da matematički pokazati. Čakovečki ogranak samo zadnjih godina svaki put izda 8 do 10 knjiga koje se ne tiču samo Međimurja, nego su, znači, ili se tiču Međimurja na način da je to važno za cijelu Hrvatsku. Dakle, izdaje takva djela koja su važna na razini države. Za našu kulturnu politiku, naravno. Organizira raznolike susrete, raznolike sadržaje, dakle, naprosto
zajedno sa možda još 4-5 spada u sam vrh, tu se mogu spomenuti Križevački, Dubrovnik i tako dalje, ali Čakovec je već jako dugo drži tu visoku razinu i svatko ko voli Maticu, odakle god on dolazio, se može tome samo radovati. Evo, sigurno nam je svima to vrlo drago čuti i nadamo se da će se takva situacija i nastaviti. A ono što je obilježilo velik dio vaše karijere je i sveučilišna karijera. Vi ste predavali na katedri za staroslavenski, na odsjeku za kroatistiku. Sjećam se vaših predavanja petkom u 8 ujutro, nisu bila obvezna, ali je dvorana uvijek bila puna, tražilo se čak i stolica viška. Također, anonimne ankete na internetskim stranicama pokazuju jasno da ste najbolje ocijenjen sveučilišni profesor u Hrvatskoj. Koja je tajna uspjeha? Kako se postaje najboljim profesorom? Čujte, mislim da razumijete da je meni relativno složeno na to odgovarati. Znači, oni koji su me proglasili morali bi reći zašto su to učinili. Ja imam jedan ovako polušaljivi, poluozbiljni odgovor. Kad sam bio mladi još profesor, čitao sam jedan mađarski roman. Tamo mladić i djevojka su zaljubljeni međusobno i on ide braniti doktorat. I obranio je, dolazi veseli, sad oni slave i ona kaže baš krasno, obranio si, a on kaže imao sam sve potrebne mane i sve potrebne vrline da to učinim. Tako možda sam i ja imao neke potrebne mane i potrebne vrline da se tako to odigra, da odnos između studenata i mene bude dobar. Ono što mislim da smijem reći u sebi u korist, ne kao neku samohvalu, to je da ja sam bio iznimno požrtvovan. To znači ja sam razumio da to što je moj život, glagoljaštvo i ne znam to, da to nije za svakoga tako. I da netko tamo mlad sjedi u dvorani 7, da je on skoncentriran na to da položi neki ispit, da ima i druge stvari. Ja sam pokušao na sve načine na koje sam znao da olakšam taj put, da olakšam njemu da obavi taj zadatak svoj i s druge strane da malo proširi neka svoja znanja, stekne nekakve male temelje za nešto dalje. To je dosta dobro uspjevalo i to nije bilo kao što ljudi misle zato. Ja sam u jednoj anketi koja je manje poznata ili kad su 50 profesora tamo na našem fakultetu proučavali koliko puta ruše. Ja sam bio na 3. mjestu, dakle ja sam bio vrlo visoko. To je malo zbog predmeta, malo ko zna zbog čega, ali hoću reći ja se nisam nastojao nikada dodvoravati studentima na taj način da ja sad njima dajem nešto što njima ne pripada. I to je zato što sam vjerovao u njihovu čestitost. Jer nikom nije ugodno, naravno ni studentu ako mu kaže znate kolegice, znate kolega, nije dobro, morat ćete doći još jednom, jer ja znam da je to tako. Ali ja sam se 100 puta uvjerio da kad bi oni ponovo došli, ja bi se uvijek potrudio prije toga im reći što da učine i kad je to bilo dobro, njima je bilo drago. Svakom je drago dobiti ocjenu onda kad si je zaslužio. Svako ima jasan osjećaj, siguran da dobro sam znao, dobio sam ono što mi pripada. Sjećam se da su vam vaši studenti pripremili jedan vrlo svečani događaj, trenutak na zadnjem vašem predavanju kad su vas dočekali gromoglasnim pljeskom, ovacijama. Nisu vam zapravo ni dozvolili da održite to zadnje predavanje i nekako mi je ostala u sjećanju rečenica da ste vi unosili svjetlo u tamu neznanja i inferiornosti. Kako ste doživjeli taj zadnji sat? Kako ste se osjećali? Ja sam prvo zaista bio iznenađen. Dakle, ja sam iskusan, imam puno godina, to je jasno. Ja sam došao na fakultet kao obično i trebao sam održati zadnje predavanje na jednom kolegiju na koji je dolazilo 40, recimo 50 ljudi. I ja sam, kako uvijek kopirate one papire koje ćete uručiti, ja sam tih 50 papira kopirao i krenuo sam tamo, mislio sam da ću na kraju tima koji su tamo reći, evo djeco, ja sam danas održao svoje zadnje predavanje, možemo li popiti neku kavu? Na jedan puta, da, primijetio sam jednu stvar, ali to me nije navelo da bi to bilo zbog toga. Neki mlađi moji kolege, za koje ja znam da u taj dan ne trebaju biti na fakultetu, pitam
što si ti danas ovdje, kaže nekakva sjednica neke komisije. Pa svi imaju neke sjednice, a mislim dobro, kraj godine imaju nekakve sjednice. Ali niste pretpostavili? Ne, apsolutno ništa ne. Dapače, u prvi mah kad sam ja ušao u sedmicu, jer tamo je očito bilo iz raznih naraštaja, jer dvorana je bila posve puna, ja sam u prvi mah, nisam odmah dobro vidio tko je tamo unutra, ja sam pomislio da je opet od nekakvih politikantskih ili političkih događaja da je nešto, međutim kad sam bacio oko vidio sam da su moje slike po ovome i onda sam brzo ustanovio da su to sve moji studenti samo različitih naraštaja. Jeli? Naravno da je to za mene bilo iznenađenje i posebno govor ovoga mladog studenta i tako dalje, jer to je kako bih rekao, to je naravno da je ugodno čovjeku, mislim, ja bi sad bio farizej da kažem sve to nije važno. Meni je bilo važno, ja sam radio požrtvovno, ja nisam očekivao, niti sam nakon toga mislio da sam ja sad bolji od drugih i kod nekoga ljudi nešto primijete i bio sam ja student i znam kako smo se odnosili prema profesorima. Uvijek je bilo profesora koji su nekako bili jednom većem broju ljudi po volji, bilo i onih dobrih profesora koji nisu uvijek jer su u nečem. Ja mislim da je taj, znači, naš odnos bio temeljen i na tome. Ja nisam nikada želio izigravati nekog vrlo učenog profesora koji se sad pred studentima razbacuje svojim ogromnim znanjem, a onda kad na ispit dođe, onda ste vi nekakav sveznajući Bog koji dijeli pravdu. Ja sam zaista htio, to djeluje možda kao sentimentalna fraza, ja sam zaista htio biti njihov stariji prijatelj koji pomaže da oni rastu u svojem znanju. Evo, vjerujem da će taj dan svima ostati u dugom i ugodnom sjećanju. Profesore Damjanoviću, hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama. U nastavku razgovaramo s profesorom, doktorom znanosti Damirom Barbarićem. Dobar dan. Evo, danas predstavljate zajedno s akademikom Damjanovićem zbornik pod naslovom Skrb za duh nacije. Otkud ideja za taj naslov i što je sve podrazumijevao rad na ovome zborniku? Drago mi je da me to pitate jer ću malo rekapitulirati unaprijed ono što kanim večeras izložiti. Naime, prvenstveno bih želio večeras malo pobliže pojasniti pozadinu misaonu koja stoji iza ovoga naslova, Skrb za duh nacije. Činilo nam se da je poželjno i dobro da u vidu jedne rekapitulacije, jednog povijesnog pregleda onoga što je Matica ostavila u svom dugom razdoblju djelovanja 176 godina kao pisano djelo, dakle kao rezultat nakladničke djelatnosti, da u toj rekapitulaciji još jednom podvučemo da razumijemo prvenstvenu matičinu zadaću u tom smislu da je Matica eminentno kulturna institucija koja kao kulturna institucija radi prvenstveno na tome da njeguje bitne aspekte duha nacije. Duh nacije je prvenstveno očuvan i sadržan u jeziku, ali ne samo u jeziku, u običajima, u predajama, ali i prvenstveno i u velikoj mjeri i u vrednotama koje vode jednu zajednicu ljudi koja se oblikovala kao nacija. Utoliko mislimo da je taj prvenstveno ili izričito humanistički aspekt onaj koji trebamo naglasiti u doba današnje prilično naglašene i snažne dominacije tehnologije i znanosti tehnologijskih shvaćanja. Iz povjerljivih smo izvora čuli da ste jedan zapravo vodeći poznavatelj klasičnog njemačkog idealizma u Europi. Kako komentirate taj laskavi epitet i zašto baš klasični njemački idealizam kao glavni predmet vašega bavljenja? Ne mogu osporiti ovakvu laskavu titulu. Jedino ja sam do sada znao slušati da sam relativno dobro upućen recimo u antičku grčku filozofiju, pa su mi onda spominjali da sam dosta dobro upućen u suvremenu hermeneutičku filozofiju. Sad kad vi kažete ovo, onda sam gotovo pod teretom tih laskavih oznaka spreman pokleknuti. Šalu na stranu. Mislim i na tome inzistiram
u nizu radova koji sam objavio kroz ova duga desetljeća i u Hrvatskoj i u inozemstvu, nekako inzistiram na tome da su dijela onih mislilaca koje podvodimo pod rubriku, tako reći, njemačkog klasičnog idealizma, do te mjere danas još uvijek aktualna, da su do te mjere uzorita, paradigmatična za mišljenje u najvišem, najzahtjevnijem smislu riječi, koje je prvenstveno takvo mišljenje koje u svemu što misli ujedno i cjelinu svega misljivog i to misli na najstroži pojmovno sustavno izvedeni način i da u usporedbi sa tim što je polučeno u tom razdoblju vrhunca ljudskog intelekta i duha, drugom vrhuncu nakon grčkog, mislim da u usporedbi s tim mnogo od onoga što se danas jako visoko cijeni može dospjeti u sjenu i onda kad se najblagonaklonije promatra. Vi ste radili svojevremeno na Institutu za filozofiju u Zagrebu i predavali ontologiju i povijest filozofije, ako se ne varam, na Hrvatskim studijima u Zagrebu. Kakvi su studenti filozofije? Kakav je njihov odnos prema filozofiji? I jeste li možda primijetili neke promjene u tom odnosu tijekom vašeg rada na Hrvatskim studijima? Krenut ću od kraja. Promjene koje sam primijetio su u mojim očima bile promjene na gore. A i prije tih promjena moja ocjena, bit ću neumoljivo iskren, bez obzira na konzekvence koje iz toga što moram reći mogu slijediti, nikakve fatalne, ali i prije te promjene na gore situacija nije bila dobra. Mislim da ja sam imao sreću ili čast predavati na nizu europskih, prvenstveno i to po semestar ili dva, uglednih europskih sveučilišta i mogu reći u jednoj rečenici, često, gotovo u pravilu, su seminarski radovi koje sam tamo dobivao bili na razini onoga što se tu jedva s mukom polučilo kao magistarski rad. Nije riječ samo o nedostatku entuzijazma i motivacije, najmanje toga ima, ali naprosto opći standard, kriteriji koje smo kroz desetljeća relativno uspješno uspjeli sniziti, nedostatak relevantne, nužne literature, nepoznavanje stranih jezika osim jednog jedinog, sve su to i niz drugih okolnosti koje ne mogu baš čovjeka učiniti jako optimističnim. I jeste li vi onda u tom slučaju svoj filozofski znanstveni diskurs prilagođavali publici koje ste predavali i koliko je zapravo to bilo zahtjevno? Ja vjerujem da je bilo jako zahtjevno, prilagođavao nisam nimalo i nisam na koncu imao u dilemi da li se u potpunosti posvetiti nastavnom poslu u tim okolnostima ili pokušati negdje sačuvati glavninu svoje energije za vlastitu produkciju, duhovno, intelektualno. Ja sam se odlučio za ovo drugo. I danas mislim da nisam pogriješio. Evo za kraj, vi ste isto spomenuli kako komentirate današnje degradiranje humanističkih struja, osobito nekako mi se čini da je filozofija tu na prvom mjestu kao nepotrebna, suvišna, neperspektivna kao zanimanje. Ima li filozofija uopće u današnjem društvu prirodnih znanosti ikakve šanse da se spasi? Ja na to pitanje ne znam odgovor. Gotovo da bi najrađe rekao da mislim da nema nikakve šanse da se spasi, ali neću tako odgovoriti. Ne dopuštam sebi. Međutim, činjenica je da ne samo kod nas, naravno u ovim državama koje su
u takozvanoj tranziciji izašle iz jednog rigidnog i plesovog ideologijskog sustava, je to sve ponekad do karikature očigledno, ali i u zemljama, u državama sa dugom, višestoljetnom tradicijom najintenzivnijeg duhovnog i intelektualnog rada je očigledno da je ovaj prodor tehnoznanstvene metode i pozitivno, egzaktno, eksperimentalne znanosti preuzeo do te mjere prvenstvo da se humanističke znanosti u klasičnom smislu riječi nalaze u ozbiljnoj defenzivi. Sa filozofijom je stvar još donekle kompliciranija utoliko što filozofija je, ne znam ni ja baš sam prosuditi i objasniti zbog čega, ali filozofija je još uvijek ljudima, bez obzira na to što govore o njoj, negdje dubinski atraktivna. Postoji opasnost da se naprosto pod filozofijom počne smatrati nešto drugo i da filozofija se ne izgubi na taj način da je više nema, nego da čak pređe u jednu inflaciju prividne filozofije. To se zbiva zadnjih 20-30 godina diljem planeta i imamo čitav niz figura koje hodaju okolo slavljene od mnoštva obožavatelja pod imenom filozofa, a da zapravo sa samom stvari filozofije više nemaju ništa. A možemo li bez filozofije? Postoji li budućnost našega društva bez filozofije? Kad me ovako pitate, ja bih opet na pola u šali rekao očigledno da vi i ja ne možemo. Ali ostaje otvoreno pitanje kako je sa cijelinom društva. Hvala vam puno na razgovoru. Molim lijepo.